Ovako, hvala na čestitkama i ja bih se zahvalio mojim igračima što su dali ovoliko snage, ovoliko napora da se vratimo iz jednog minusa koji je na početku bio prozvan njihovim fantastičnim šutem. To je nevjerovatno da su nam dali 48 poena u prva dva perioda. Sve što su šutnuli, sve je upalo. Međutim, mi smo smogli snage, imamo kvalitetnu ekipu, imamo više rješenja, promijenili smo neke stvari i na kraju smo uspjeli zasluženo pobijediti. Početak sezone je uvijek težak. Prva utakmica, još uvijek to nije ono kako mi trebali da igramo. Imali smo 3-4 prijateljske utakmice, to je nedovoljno. Mislim da iz utakmice u utakmicu mi ćemo se dizati i bolje igrati. Večeras smo jednostavno snagom, trku, znanjem i mudrošću dobili ovu utakmicu. Ekipa Gračanice se predstavila u dobrom svjetlu, nisam očekivao da mogu ovoliko da nam pruže jer su mlada ekipa, jako mlada ekipa, sa 4-5 malo starijih igrača i mi smo mislili da će biti lakše, ali nijedna pobjeda se ne može dobiti prije nešto što je zasluženo terenu. Pa ovako, mi smo već, evo, ovo je treća sezona u samom vrhu, prošle godine smo igrali taj play-off. Mislim da snaga ekipe i kvalitet posjedujemo. Međutim, mi imamo taj problem sa financijama, nismo ravnopravni sa fudbalom i sa rukometom, oni dobivaju jako puno sredstava, imaju rukomet, imaju dvoranu svaki dan, ovdje imaju trening, mi imamo petkov navečer u 9 sati. Mislim da o tome teško je pričati sad. Mi imamo 4% budžeta ili 5, ne znam nija, to ako 2000 maraka 3 dobijemo, a oni imaju po 20.000. Ali ja se nadam da mi ćemo igrati utakmicu po utakmicu. Naš je cilj da budemo prvi, sad hoćemo li upast, nećemo li, to sve zavisi od financijskih sredstava. Sljedeći protivnik ovdje, opet smo domaćini, dolazi nam ekipa Želje iz Bihaća, nepoznanica, mislim ove godine igraju prvi put. Ne znam šta bih vam rekao, je li ekipa mlada, tek formirana, ili su pokupili neke stare igrače, stvarno ne znam u ovom trenutku. Mi moramo igrati da pobjedimo, pogotovo ovdje u našoj dvorani, mislim da nas dozvoli da izgubimo. To je bila utakmica, ja nemam ništa prigovora na pobjedu domaćina. Mi smo se trudili, mi ima jedan najmlađi stvari klub, to su 98. i 99. godišta i ja se nadam da će, evo, mislim od ovih 3-4 gostovanja do sad, da smo najbolje prošli svim klincima. Tako da mislimo što smo postavili te neke igre dobro, čestitam domaćinima, ali bez ova 3 iskusna igrača koje već igraju 5-6 godina, to je teško. Teško je dobiti ovdje inače. Pa joj, to, kako nije, mi smo dobili 119, ne znam, prošli put njih 25 tamo razlike, a ovdje smo izgubili 25, isto tačno, samo nešto manje dati košarci. Znači, u košarci je sve moguće, ali morate znati da su to mlade djeca to. Ovo su treba da budu sad juniori 2 godine, oni su iz kadeta prešli prvi tim. I to je zaista, što se mene tiče ovako, mojih igrača, a ovo valja priznat, bili su sad bolje, to nema šta. Mi idemo svakog da pobjedimo, svaki put, i tako ćemo ići i na sljedećoj utakmici. Hoćemo uspjeti, ne znam, vidit ćemo.